وتقطعت بهم الأسباب i bit će sve te veze pokidane među njima. Bit će veze pokidane. Ovdje je došla riječ وتقطعت بهم الأسباب, a nije rečeno وقطعت بهم الأسباب. Došla je riječ koja ima jedno slovo ta duže. Riječ dužaj. U redu. A pravilo u arapskom jeziku je, kaže se zijadetun fil mebna tufidu zijadeten fil ma'na. Kada dođe jedno slovo u osnovu riječi više, to ima dodatno značenje. Znači, imamo dvije riječi, isti je korijen, a u jednoj ima slovo dodatno. To dodatno značenje, to slovo ima značenje, nije tek tako došlo tu. Pa ovdje se kaže, ovo te kapat bihimule, da je reklo, ovo kapat bihimule spab, presječene su veze. Možda su presječene na jednom ili na dva mjesta, pa haj, opet se to nekako na sudnjem danu može preklopiti i spojiti i opet će biti nekakav, haj, bit će dobro. Ne, nego ovdje se kaže, ovo te kapat bihimule spab, one su ispresjecane i toliko i isjeckane da nikakve više nade nema da, to, da možemo to koristiti. Ta veza koju ima ovdje. Znači, jedno je slovo došlo da pojasni da on gubi nadu nakon tog izraza koji je došao tu. Znači, nema više nikoga i niko ti neće koristiti. El hila jeome idim ba'duhum li ba'din aduvun illa al-muttaqin. Toga dana bliski prijatelj će žestoki neprijatelji jedni drugima postati osim pravi vjernika. To su veze koje neće pucati. A ovo će znači sve proći i ovo će sve drugo, je li tako? Ovo će sve drugo nestati.